Dobar dan i dobrodošli u još jednu centralnu temu Grand magazina Petkom. Kažu da je istorija učiteljica života. Međutim, ako nešto tokom istorije nisu naučili kinematografi i ljudi koji se bave sedmom umetnošću, to je kako napraviti dobar istorijski film, odnosno koji je pravi recept za istorijski film i istorijsku seriju. Svedoci smo da sve nas privlače neka stara vremena, da svi imamo tu dozu neku nostalgije, ali s druge strane, zašto je na televiziji toliko teško napraviti seriju koja je ili film, ne samo na televiziji, dakle i u bioskopu, koji je gledan, a koji opet naiđe na potvrde i publike i kritike. Svedoci smo također, kada se ta dva sklope, da to važi za spektakle. O tome koje likove teže igrati, da li je teže igrati istorijske likove ili one koji su, recimo, fiktivni, da li je teže glumiti u nečemu za što može se proveriti šta je i kako je bilo, ili tamo gde imate svu kreativnu slobodu i o ovome što sam sve rekao u najavi, dakle, zašto je toliko teško uraditi dobru istorijsku seriju i film, pričamo sa našim gostima. No, pre toga, kao što znate, tu je da nas uvede u temu naša Lara Golubović, koja ovoga puta kaže istorija na sceni. Istorija, zabavljačica života. Istorija je učiteljica života i kao takva nepresušna inspiracija za pozorišne predstave, filmove i televizijske serije. Dela iz epohe nose dozu patine i nostalgije jer nas prošlost, naročito ona daleka, obično asocira na nešto veličanstveno, pa je i javnost prema njima više kritički nastrojena nego prema savremenim temama. Autori i glumci koji se prihvate obrade istorijskih likova i događaja imaju nezahvalan zadatak da ih predstave što vernije, a da pritom maštovito, ali i uverljivo nadograde ono što su hroničari izostavili. Koliko je istorija, toliko je i verzija, pa deo publike obično ostane nezadovoljan, a nije svejedno ni ko je gledalac. Logično je da događaje iz Drugog svjetskog rata, na primjer, neće isto tumačiti Nemci i Englezi. No, uprkos svim ovim teškoćama u istoriji teatra, kinematografije i televizije česti su primjeri veoma uspelih dramatizacija događaja iz prošlosti, a veliku zaslugu za to imaju glumci, jer dobra podela često, žargonski rečeno, vati i manjkavosti scenarija. Samo da je više rediteljski genija. Kad pričamo o dobroj podeli, ja sam siguran da imamo odličnu podelu danas ovde u studiju, bar kada su moji gosti u pitanju. Voditelj on je takav kakav jeste, kakav uvek je bio i kakav će i biti i u buduće. On je jedan od najpopularnijih i najtalentovanijih glumaca današnjice. Međutim, dugo vremena mu je trebalo zapravo da ga i publika i kritika prihvate kao sjajnog glumca. On se pokazao među vremenu i kao voditelj. Borio se dugo i doživeo svoje trenutke slave zahvaljujući jednoj seriji, pre svega zahvaljujući jednoj seriji, naravno i pre toga je bio poznat, ali čini se da je sada postao slavan. Stefan Buzurović. Stefane, dobrodošao. Bolje te našao, hvala što si me pozvao. Je li bila teška borba, stvarno? Pa, bila je. Borba svakog glumca danas jeste teška i taj neki naš put je pun nekih prepreka, ali s druge strane, ako dovoljno voliš svoj posao, a niko se ne bavi glumom zato što ga je neko naterao, niti zbog velikih para koje kod nas kruže u tom poslu, da se razumemo. Svako nađe svojih 5 minuta i mislim da je to pravi moment kada čovjek može da uspe ili ne uspe u tom nekom proboju. Hvala. Da predstavimo i sljedećeg mog gosta. Dakle, on je apsolutno glumac najmlađe generacije kod nas, međutim već se pokazao u nekoliko uloga i to, gle čuda, baš po istorijskim likovima. On je na sve to toliko skroman da me pitao kada smo ušli u studiju da sam ja njega gledao uopšte u bilo koje od njegovih dosadašnjih rola. Iako je glumio u Blanioca Mladu Bosnu, glumi u Nemanjići Rađanje Kraljevine, dobro sam pogodio ime serije, ali zato znam njegovo ime. Miloš Đurović sa nama. Miloše, dobrodošao. Bolje vas naš. Kaži mi, Miloše, kako je to da ti je baš zapalo? Eto, je li to igra slučaja ili si ti sam negde preferirao da glumiš te likove, pa si tako glumio do sada već Gavrila Principa i Stefana Nemanjića? Pa možda bi se moglo nazvati igra slučaja. Jer ja sam ulogu Gavrila dobio dok sam radio u jednom kafiću kao konobar, gde sam ja na 4. godini fakulteta došao iz Kruševca, završava se akademija, nema posla, ja rešim da držim majncer. Dobro. I radim ti ja jednog dana i pada neka kiša, sumorno neko vreme, užasno, ali radim ja to i dolazi neki čovek sa jednom devojkom koju poznajem sa fakulteta. Ta devojka studira filmsku režiju i rediteljka je filmska nju znam. I oni sedaju za jedan sto i ja ih vidim i pre nego što sam ih uslužio, bacim pogled, samo ih vidim, taj čovjek me posmatra. Dolazim ja do njih, dobar dan, izvolite. Pita mene taj čovjek, koga ne poznajem u tom trenutku, jel si ti bio kod mene na kastingu? A ja kažem, ne znam kakav kasting je u pitanju. On mi kaže, dobro, ništa, u redu, donesim espresso s mlekom. Donesem ja njemu espresso s mlekom. I sve vreme dok sam radio, ja nešto razmišljam, to mi nešto, ono... Radim u kafiću i dalje, volim glumu i bavim se glumom. Ali sam odustao. Ono, kafana je moja sudbina, nema više glume. I u jednom trenutku, da skratim priču, prepričala mi Katarina Koljević, koja je ćerka čoveka koji je režirao Branio sam Mladu Bosnu, Srđan Koljević, mi prepričava posle da je otac rekao, vidi ovaj konobar ovakav mi treba za Principa. A ona mu kaže, ali on ti je glumac. Sutradan mene zovu iz produkcije, ne znam, znaš? Nisam zovu. Kad me zovu iz produkcije, dođi na casting, dobijem Gavrila Principa. Tako da, je li to igra sudbine, šta je, ne znam. To je baš American Dream, to je baš hollywoodska priča. Da, to je baš hollywoodska priča. Jeste, ali tu sam ja nešto izvukao iz svega toga. Razmišljao sam posle toga u nekim teškim trenucima, kada nisam imao neke uloge, kao da li da se vratim u kafić. Neću da se vratim u kafić, zato što, mislim, uvek odem. Zašto ti potrošio karmu u kafiću? Potrošio sam karmu. Moraš negdje drugo biti. Ali uvek moraš da iscrpiš to nešto. To je to, valjda. Moraš da budeš, da se suočiš. Znaš, kad nema posla, moraš se uhvatiš bilo čega i doneći ti. Pa ne, sledeći ti onda građevina. Znaš, po hollywoodskim pričama, znaš, ili kafana ili građevina. Odatle ih obično prodaš za velike projekte. Pa je tako, razumeš, onda i onda budeš Stallone. Da uradiš Rokija i sve ostalo postane deo isto. Stallone je radio što što i pre Rokija. Radio je, boga mi dao. Nećemo o tome. Kako se zvala to noć u kući, već Pusi, već čega? Kako se zvala? Ne mogu da se setim. Pa čim si pomenu Pusi, znamo o čemu je reč. To čak nije bio ni soft porno, to je porno film. Gledao sam joj i to, između ostalog. Ko što sam gledao i Branio sam Mladu Bosnu, ko što sam gledao i Istine i laži. Kad smo kod Istine i laži, pre nego što pređemo zapravo na temu, moram to da te pitam, da li ste očekivali ovoliki uspeh te serije, realno? Pošto je rađeno, mi znamo da je to franšiza jedna, da je to rađeno negde samo prilagođeno našem podneblju. Da, urađena je ozbiljna adaptacija, bez obzira što je to već rađeno u Južnoj Americi i u Grčkoj. Ipak je to moralo se prilagodi našem podneblju, našem mentalitetu. I, znaš šta, kad se ulazi u tako neki projekat, nezahvalno imati velika očekivanja. Ali, s druge strane, ljudski je nadati se. I naravno da smo se nadali, ali smo iznenađeni svi, čitava ekipa, svi smo iznenađeni uspehom i zaista smo zahvalni publici na prepoznavanju našeg truda i rada da izvedemo taj projekat do kraja. Da, oni su definitivno to prepoznali, to se može vidjeti zaista na svakom koraku. Vi ste svaki dan u top 5 emisija, ono bar što ja gledam po rejtinzima, znači ne znam da li vam je jedan dan promakao, možda. Bili smo gledani i od Ligi šampiona. Da, tako da, to su zaista fantastični uspesi. Ako gledamo u istoriji merenja gledanosti, zaista to su rezultati vredni. Jeste, lepo je, uživamo i čast nam je što je tako. Sad... I treba da uživate. Jeste sad na letnjoj pauzi? Sad smo, da. Sad pauziramo. Jel' se obrio? Jedno sam čekao da se obrijem zbog dece. Konačno mogu lepo da zagrlim decu. Jer te poznala deca sad ili se te pamtila iz onih dana? Pa ne, znaš šta, bilo je par momenta i tokom snimanja gde sam morao da se brinem zbog snimanja nekih flashbackova kao šta se dešavalo u srednjoj školi, pa smo onda morali da lepimo i one veštačke brade, što je bila prava agonija. Ali sad smo, da, evo, pitao si, sad smo na pauzi i čekamo avgust da nastavimo snimanje druge sezone. Da, to sam već negde načuo i čuo sam da će biti sjajnih dešavanja u seriji. Sad, hajde da se malo posvetimo ovoj glavnoj temi. Činjenica jeste, sve nas privlači istorija, istorijski likovi. Istorija, kao što sam rekao u uvodu i rekla to i Lara negde, jeste učiteljica života, nego zašto naši autori, ne samo naši svetski autori iz te istorije, nisu izvukli pravilo kako napraviti dobar istorijski film i seriju. Svedoci smo da su Nemanjići prilikom već prvog pilota naišli na ozbiljne kritike ovde. Kako si ti odreagovao kada si to čuo i šta misliš da je problem zašto Nemanjići su u startu naleteli na taj otpor? Ajde da tako kažem. Pa ne znam baš koji je to... kakav bi ti odgovor dao, a da se to nekako ne... Da nekog ne uvredim. Ne, da nekog ne uvredim. Jednostavno, evo šta ja mislim. Mislim da su ljudi imali određene očekivanja. I svako je imao velika očekivanja. I svako je jedva čekao da vidi tu seriju. Svi su toliko želeli. Prvi put se snima nešto o Nemanjićima. Narod želi to da vidi. Ljudi žele to. To je naša istorija. Mislim, to je dinastija koja je ova država gde smo... Ostavila temelj ove države. Ostavila temelj, da. I jednostavno sve nas, svi mi koji živimo ovde, to nas se negde tiče. I onda svako ima pravo i želi, što je normalno, da ima svoj sud. I mislim da je jednostavno krenula ta neka određena lavina tih negativnih komentara, što preko tih društvenih mreža, što preko neta. To je danas ono osnova, temelj gde se roka. Gde se ono... Mislim, krenula je ta pljuvačina. To nije bilo... To je uložen veliki rad, to je uložen veliki trud. I to je veliki uspeh da se snimi tako nešto. A tu što ima nedostataka, ima svuda nedostataka. Šta da se radi? Ali ja samo mogu da kažem da sam ja stvarno srećan jer se to uopšte snimilo. A kako si zadovoljan tvojom ulogom? Tvoja uloga nije naišla na neke negativne kritike s druge strane. Pa mogu da ti kažem da mi je žao što nisam imao malo više vremena da se posvetim tome. Jako je bilo to ubrzano... Što je bilo ubrzano? Pa ritam je bio takav da smo mi jednostavno... Nije bilo mnogo vremena za pripreme. Mi smo svaki moment koristili da... Što da vežbamo, što da jašemo. Mi nismo imali, nažalost, zbog obaveza glumačkih, svako od glumaca ima neke druge projekte, neke druge probe. To je teško ti produkcijski da sklopiš 10 ljudi na jedno mesto. Tako da mi nismo imali čitajuće probe. Uglavnom, mislim, nađemo se, radimo, mi pred kadar dosta. Ali žao mi je što to nismo više radili pred kadar i onda se u kadru, ja bar kod sebe, vidim tako nešto negde gde sam mogao bolje. Pa dobro, ali neko bi rekao, a gde je onda otišao toliki budžet o kome se pričalo toliko? Ja mislim da su ti glumci najmanje podobni za razgovor na temu budžeta. Ma kakvi, pa gde su glumci? Glumci su kod nas. Dobro, ajde, otećemo temi. Da kažem, ja nisam učestvovao u seriji Nemanjići, ja sam samo konzument tog projekta, znači gledao sam, pratio sam. Ja mislim da je suštinski problem kod uspeha ili neuspeha, sad kako će nazvati ko uopšte nije važno, taj problem što od samog starta, kada je ta serija dogovarana, znači još se nije ni ušlo u produkciju, nego je dogovarana, u startu je bilo previše pompe i u startu je emiter počeo sa velikim PR-om. To je nazivano, pre nego što je snimljen prvi kadar, to je već nazivano, ne znam, srpskom verzijom Game of Thrones, spektaklom tipa Gladiator, ovamo onamo, koristili su se velika imena za poređenje i ljudi su očekivali da vide neki spektakl. U samoj najavi si pomenuo spektakl. Tako je. S druge strane... Uglavnom je tako kad su istorijske teze. Ljudi vrlo često ne znaju koliki rad i trud stoji iza snimanja samo jednog kadra, filma ili serije. Oni nisu svesni, publika nije svesna šta se sve dešava iza kamere i koliko je teško snimiti nešto da deluje kvalitetno. S tim u vezi smatram da taj spektakl koji su ljudi očekivali bi bio verovatno takav da su Nemanjići film od 2,5 sata za koji je utrošeno toliko vremena i budžeta. S druge strane, pominju vrlo često to istorijski tačno, istorijski netačno. Ako se bavimo samo činjenicama, to je onda dokumentarni film. Dokumentarni filmovi se bave istorijskim činjenicama i događajima koji se objektivno posmatraju takvi kakvi jesu i onda mi to konzumiramo tako. Ako pozovete nas, glumce, reditelja, scenaristu, tu onda mora da bude i malo fikcije, da se to sve začini. I s tim u vezi mislim da su kolege uradile... A gde nađe granicu? To me zanima baš, jer čini se da je upravo recept tu u tom balansu negde. Kako naći granicu, gde je granica onoga gde treba imati istorijske podatke i ispratiti neke činjenice, a onda začiniti sa nekim tim neautorizovanim biografijama. Da ti kažem nešto, da su Nemanjići ruska dinastija i da je ova ista serija sa istim glumcima, potpuno ovako kako je izgleda, snimljena u Rusiji i da su onda naši kupili rusku seriju i emitovali je ovde, bili bi potpuno drugačiji komentari. Misliš da je stvar našeg ličnog licemerja? Ne, nije pitanje licemerja. Pitanje je toga da mi volimo da popljujemo... Svoje, a da hvalimo tuđe. Tako je. Aha, misliš da je to u pitanju? Mislim, baš me zanima. Ovako, ja sad ne bih da upadnem u neku zamku. U drvenu advokaturu. Ne, nema zamke. Da li ta serija ima propuste? Svaka ih ima. Da li je to fantastična serija? nije fantastičan, kao što ja ne znam koja je serija fantastična. Istina i laži su fantastične. Ne, nije Istina i laži, nisu fantastična serija. Ali, s druge strane, moramo da razmišljamo... Moramo da razmišljamo malo ovako. Moramo da razmišljamo stvarno i o ljudima koji su radili, koji su se trudili, koji su dali svoj maksimum da se taj projekat izvede. Mislim, sad je ovo sumanuto, ja branim projekat u kom ne učestvujem, ali... Ma ne, taman posla, pa ti imaš pravo da braniš svoju profesiju u krajnjem slučaju. Braniš kolege svoje i ja iskreno isto mislim da su glumci najmanje krivi. Čak i kad bilo šta da se desi u nekom projektu, najmanje su krivi uvek glumci. Evo ti, na primjer, postoji hollywoodski sistem koji oni praktikuju i to možemo da vidimo i kad se rade velike serije i kad se rade istorijski filmovi posebno. Dobro. Šta oni rade? Oni kada prave casting, uzimaju nepoznate glumce ili vrlo malo poznate, zato što je onda znatno lakše da se publika identifikuje sa tim likom. Ako ti uzmeš za glavnu ulogu beskrajno poznatog glumca iza kog stoji već 20 rola koje su vrlo popularne, prepoznatljive sa, ne znam, prepoznatljivim frazama koje se i dan danas citiraju u normalnom razgovoru, ti ćeš vrlo često, teško poverovati da je taj glumac, taj kralj ili taj nebitno ma koja titula bila, koji je zaista nekada postojao. Naprimjer, kada je Oliver Stone radio Gladijatora, Russell Crowe u tom momentu nije bio tolika zvezda. I mi smo verovali da je on Maximus. Nije, ali zato Aleksandar kada je sniman bio je Colin Farrell koji je već bio zvezda. A taj film je do duše mnogo gore prošao, da se razumije. Taj film je bio fijasko s druge strane. Upravo si potvrdio ovo o čemu pričam. Da, dobro. A u Srbiji ima glumaca. Ima po unutrašnjosti glumaca koji su fantastični glumci, koji nemaju svoju šansu i koji bi napravili čudo u tom projektu, ja sam siguran. A svi bismo poverovali mnogo više u istinitost toga što govore, što čine i čitavog dela. Imam samo još jedno pitanje za tebe, pa nešto Miloša da pitam. Izvini, molim te što sam ja... Uzeo je banku, nema veze, uzeo je banku čovjek, ali vidiš da je željan da kaže. Ne, slobodno, da je istina, istina. Ne, ozbiljno što pitam, stvarno me zanima da se slažeš. Apsolutno. Pitanje je također, domaće serije jesu kod nas najpopularnije, uvijek bile, bez obzira na sve. Sve mi uvezemo mi iz Hollywooda, sve je to fino, ali to nikada u rejtingu praktično sem par izuzetaka, ne znam, dinastija 80-ih i još par momenta, nema taj rejting. Ali s druge strane, svedoci smo da ima manje istorijskih domaćih serija nego što ima drugih igranih serija. Dakle, misliš da je problem u budžetu ili u nedostatku ideja? Pa, mislim da nije problem ni jedno ni drugo, nego ja sam siguran da što se tiče nekih vrlo važnih istorijskih momenta, još uvek... Moramo sad da govorimo šta je tačno bilo. Mislim, mi ne možemo još ukli partizane i Nemce da raspravimo ovdje. Mislim da mnogi nisu ni dan danas spremni da kažu istinu i da se slože sa tim. Pa zamisli kad bi se pravila kao objektivna serija o Draži Mihajloviću, kakav bi to haos bio. Pa dobro, pravljeno je nešto na tu temu. Pa dobro, ali... Pokojni Glogovac je tu glumio, ali... I to je nešto na kontroverze, fakat. Fakat. Miloše, koje su, po tvom mišljenju, naše najbolje serije i filmovi koje ti ovako bi izdvojio sada u trenutku, a da se bave istorijskom tematikom? Koje si ti gledao da ti se dopadaju? Pa kad si me pitao naša najbolja serija, meni je naša najbolja serija bila i ostaće, vratit će se rode. To je serija koju se uvek vraća. A sem toga... Nemam najbolju seriju istorijske tematike koja je vezana za istoriju. Stefane? Pa dobro, sa ove tačke gledišta istorijska tematika su otpisani, mislim, najbolja serija. Jesu, mada su fikcija, ali su opet... Mada su fikcija, ali kao, istorijska je serija. A što se tiče filmova, imamo toliko partizanskih filmova, pa pobogu, ljudi. Imamo koliko hoćeš, da, Bulajić i kompani. Evo ovako, napravit ćemo ovdje jednu malu pauzu. Da pogledamo Larin izbor. Lara je ovdje napravila negde svoj izbor nekoliko, po njenom mišljenju, i kod nas, a i u svetu, najuspešnijih, pa da kažemo, adaptacija nekih istorijskih događaja i života određenih istorijskih ličnosti. Bolje od istine se zove prilog. Bolje od istine. Vuk Karadžić. Serija reditelja Đorđa Kadijevića, koji je bio pionir u ekranizaciji srpske istorije, snimljena je pre više od 30 godina, a i dalje je nenadmašna u svom žanru. Kroz 16 epizoda po scenariju Milovana Vitezovića prikazan je ne samo život reformatora srpskog jezika, već i stvaranje države, a osim Marka Nikolića u naslovnoj ulozi upečatljivi su bili drugi glumci, posebno Aleksandar Berčak, koji je postao skoro pa sinonim za Miloša Obrenovića. Kraj dinastije Obrenović. Tamo gde su stali Kadijević i Vitezović nastavili su Sava Mrmak i Radomir Putnik. Od 11 epizoda čak 10 je urađeno prema istorijskim izvorima, dok je samo posljednja napravljena delimično proizvoljno, jer se ni danas ne znaju svi detalji majskog prevrata u kome su ubijeni kralj Aleksandar i kraljica Draga Obrenović. Ali zato se zna da su Tihomir Stanić i Ljiljana Blagojević opravdali poverenje, pa je ova serija i danas jedna uzbudljiva istorijska čitanka. Kraljica Margo. Film francuskog reditelja Patrice Chéreau zasnovan na romanu njegovog sunarodnika Alexandra Dime, sredinom 90-ih ustoličio je Isabelle Adjani kao najpopularniju evropsku glumicu, a gledaocima širom sveta pružio uzbudljivu sliku čuvene Vartolomejske noći. Uzgred, Kraljica Margo vinula je u red svetski poznatih autora Gorana Bregovića, koji je komponovao muziku za ovo ostvarenje. Svaki učesnik u ratu ima svoju stranu priča i navikli smo da i reditelji stvar posmatraju iz jednog ugla, što je legitiman autorski stav. Međutim, Clint Eastwood ne bi bio tako originalan umetnik da se nije odvažio da o jednom događaju snimi dva filma iz dve vizure. Prvo je predstavio američku stranu priče o bici na ostrvu Ivo Džima u filmu Zastave naših očeva, a zatim je u Pismima sa Ivo Jime pružio priliku i japanskoj verziji. I što je najvažnije, oba dela ispala su uverljiva, ponajviše zahvaljujući prikazanim ljudskim dramama, bez jeftine politizacije, tako uobičajene u Hollywoodu. Bitka na Neretvi. Danas nije moderno voleti partizanske filmove, ali budimo realni, Veljko Bulajić bio je majstor svog žanra. Da nije tako, Bitka na Neretvi ne bi bila nominovana za Oskara 1969. godine, niti bi je samo u bivšoj Jugoslaviji u bioskopima gledalo čak 4,5 miliona ljudi. Osim ogromnog budžeta i atraktivne teme, za uspeh ovog ostvarenja zaslužna je plejada glumaca, u kojoj su bili Jul Briner, Bata Živojinović, Boris Dvornik, Pavle Vujsić, Milena Dravić, Orson Welles. Iako nam danas deluje pomalo arhaično, u to vreme sve je bilo veoma logično. Evo, videli smo Bitka na Neretvi. Evo, sve otprilike napravili smo uvod. Zato sam i hteo da pre nego što prođemo spisak, da ovde prosto negde najavimo na taj način. I evo, baš to. Partizanski filmovi, ali imali smo mi, vidimo, i uspešne serije koje su bavile istorijskim ličnostima. Vuk Karadžić je stvarno jedna onako antologijska serija, možemo reći. Ne znam koliko se vi slažete sad s ovim spiskom ovde. Sa izborom Larine. Ti se slažeš s Larinim izborom glumio si u seriji prvo, dakle, isto imena. Slažem se, apsolutno. Možda smo zaboravili neke serije da pomenemo, ali ovo je, da, lepo je što smo se podsjetili sad. Da. Se sjećate vi Vuka Karadžića? Ste gledali to? Ste gledali uopšte? Nisi, pa da, zato što ste... Ja jesam. Vi ste dosta mlađi, tako da... Ja sam bio mali kad se to emitovalo. Da, ja se nisam rodio. Ne znam, to je iz 80-ih serija, jel? Čak 86-a, 7-a. Tako, na primjer. Dobro, repriziralo se, naravno. Ma, repriziralo se kod nas, ali niste u Karadžiću toliko često reprizirao. Pa nije često, ali jeste. Zanimljivo da se ovde repriziralo mnogo više, recimo, te neke prime time serije iz kraja. Bolji život, Srećni ljudi. Porodično blago. Ta trilogija Siniše Pavića, recimo, to je... Pa dobro, ali da, Bolji život je zaista prva i to će ostati kultna serija zauvek. Mislim, to je serija koja kad nedeljom uveče prazni ulice čitave Jugoslavije, mislim, da se ne lažemo. Slažem se da je prazna u to vreme. E sad, ovako kažu da su... Spominjali smo malo pre spektakl i baš me to zanima, vaše mišljenje. Da li mislite da spektakl mora biti nužni deo filmova koji se bave istorijom i istorijskim ličnostima? Pošto smo svedoci s jedne strane da Britanci važe za majstore, to je period drama, tako se to zove, znači za dramu iz određenog vremenskog perioda, a opet s druge strane oni ne insistiraju toliko na spektaklu. Amerikanci koji insistiraju mnogo više na spektaklu češće promaše. Pa, mislim, moje mišljenje je da je to pitanje za reditelje ili za ja ne znam kako da ti... Pitam te kao gledaoca, kao ne možeš samo kao direktnog učesnika, prosto. Da li ti smatraš da je neophodno da taj film iz tog nekog perioda bude, da se bavi samo tim nekim ključnim dešavanjima i da prati određeni moment, određeni neki deo. Tako je, ili da bude negde samo dobro napisana drama koja ume da ti zaokupi pažnju. Pa, kada bi mene pitao šta bi ja radio, ja bih uzeo i radio bi određeno parče, istorije, deo, jedan za okruženu, jednu celinu, jednu kratku, intenzivnu priču i osvrnuo bi se na to. Stefane? Pa ne mora nužno da bude spektakl, jer ti kao istorijski film može posmatraš, ne znam sad, Kosovsku bitku. Ako bi radio Kosovsku bitku danas, to bi naravno trebalo da izgleda drugačije i to bi bio spektakl. Ali isto tako... bez obzira što je potpuna fikcija, ako uzmeš samo, ne znam, evo, Oliver Twist. Oliver Twist je isto na neki način istorijski film, a tu nema spektakla. On je period, da, period. Da, ali opet bavi se jednim momentom u istoriji koji nam mnogo govori o dešavanjima, o uopšte uređenju, o odnosima, posebno ta čitava priča Britanija, deca, odnos prema tome, taj neorobovlasnički sistem koji je funkcionisao tad. Isto se bavi istorijskim momentom, a opet nije spektakl. Tako da zavisi od teme, zavisi od da li se obrađuje konkretni događaj ili ovo što je Miloš rekao, čitape. Šta je tebi negde srcu draže? Pa ne zanim. Ili ti je podjednako, imaš pravo da kažeš? Podjednako mi je drago. Zavisno od stvari kako je ostvareno. Ja uživam u kvaliteti. Ja sam navijačka publika, to moram da kažem. Ja ne gledam nijedan projekat sa idejom da uhvatim grešku. Ja svaki projekat gledam... nebitno da li je serija, da li je film, da li je predstava, ja se nadam i želim da to bude kako treba i stvarno sam prvi koji će početi da aplaudira ako je kvalitetno ili da vrišti čak od sreće ako je nešto zaista dobro urađeno. Pa da, nisi od onih zapravo koji odu da gledaju Schwarzeneggerov film i onda se žale da im gluma baš i nije, ne znam koliko uverljiva i kako one su, nisu baš pali. A šta si očekivao? Ne, ali evo ti se vratimo na Nemanjiće, znaš, kao što su najavljivali Nemanjiće kao srpski Game of Thrones, tako su isto 90-ih mogli da najavljuju Policajca sa Petlovog brda kao Umri muški. Pa bi iste reakcije bile. Pa i to je tačno. I to je tačno, mada su dobili u suštini od te serije mnogo više Klub prvih žena, ako treba da poredimo s nekim hollywooldskim hitom, ako već tako ide. Postoje li neke istorijske ličnosti koje su vama jako inspirativne i koje biste voleli da dobijete priliku da ih glumite? Gledaj, meni postoje, ali ja ne bih više da igram istorijske ličnosti. Nikad. Ne bi ja. Ne bi. Dosta ti je. Dosta mi je. Dosta mi je svega. Vratit ću se kao Romanica. Hoću farme, hoću pantalone, hoću košulju, neću više kostime. Mislim, stvarno, sve super. Radio sam dosta, ali evo, gledaj, ja sam se sinoć vratio iz Kruševca, tamo sam igrao jednu stvarno fenomenalnu melodramu tamo daleko na ostrvu Spasa. Priča o srpskim vojnicima koji su prelazili preko Krfa, preko Albanije došli na Krf. To je istorijska priča. Stefan i ja smo igrali u predstavi u Narodnom pozorištu Srpska trilogija. Branio sam Mladu Bosnu, priču o Gavrilu Principu. Nemanjići priča o Stefanu Nemanjiću. Mislim, ja hoću nešto drugo, neću više istoriju, razumeš me? Hoću savremenih. Hoću savremenih. Da, ja sam vezu. Science fiction. Da, kako više ne mogu istoriju. A i to je kostim, da dođe malo. Ma jeste, ali nije, ono je epoha ta, hoću nešto. E, ali ja sam tako kukao, kao nikad nisam imao ulogu da nosim odela, nikad nisam ulogu da nosim odela i sad sam dobio Istine i laži, ne izlazim iz odela, sad mi je muka od odela. Da niste mi vas malo ono dala baba dinar, da se uhvatio kvalo, dala bi 5 da se pusti. Pa nije, ne, pazi, ja igram u Narodnom isto Hasanaginica, velika drama, igrali smo tu Srpsku trilogiju isto, meni je malo muka, naš, od Sablji, Čoje, Redenika i ostalog. Ne znam, verovatno je to do toga kako te reditelji tumače i to je to, znaš. Mene sve nešto, vidiš, tako gledaju. Gavrilo Princip. Znači, koji je to kvalitet u tebi koji oni prepoznaju, taj neki retro? Moguće. Ne znam, pa pitam. Ne, disciplina. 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 Ali bez kičme. Disciplina, ali bez kičme. Ne. Mora kičma da se postavi, izvini. Ne vredi dok se kičma ne potvori, džaba je sve ovo ovde. Ako ode kičma, ćao. Pa dobro, znaš kako, ona uvek prva strada, ako je imaš. Jeste. Mora, zato što, vidiš, mi na snimanju moramo uvek da imamo stolicu. Znaš, to je ono, moramo da imamo dobre stolice da sedimo zato što čekamo stalno od snimanja, da dođe kadar tvoj i onda moraš da imaš dobru stolicu. Znaš kad bi stajao sve vreme? Šta bi ti se desilo? Dešavalo se. Dešavalo se. Kako ljudi izgleda biti glumac uopšte u Srbiji danas. Baš onako iskreno i otvoreno, znamo mi da to nije najplaćeniji posao, da to nije ni blizu onoga što je plaćeno, kako je plaćeno naročito u Hollywoodu, gde je star sistem, gde su glumci zapravo bogovi, mini. Kako to izgleda u Srbiji? Hoćeš ti? Pa možda bi ti bolje bilo da odgovoriš jer si ti stariji od mene i imaš više iskustva. Pa kao da vidimo kako je... Da, kao koja je razlika u mišljenju, da. Pa evo, na početku sam rekao, niko se ne bavi glumom zato što ga je neko naterao. Znači, tu postoji velika ljubav, privrženost i sklonost ka tom pozivu i s tim u vezi svako od nas na neki način pronalazi sebe i pronalazi satisfakciju kroz glumu. I ono što je isto interesantno, pomenuo si 2-3 puta kao da to nije dobro plaćen posao. Plaćen je onoliko koliko je plaćen i ničija... Spomenuo sam jer je to istina. Ne, slažem se da je istina, ali s druge strane ničija gluma... S druge strane ti... Znaš šta je problem? Ti si negde opet, bez obzira na sve, po igri, po prirodi stvari si zvezda. Jer se pojaviš neprekidno, ljudima si im gost, ti si njima negde dalek kroz tu kutiju čarobnu te gledaju u tim tvojim ulogama i sve ostalo. I kada oni dođu i tebe vide uživo, kada imaju prilike da te vide kao što ovde kod nas imaju prilike da te vide u gradskom prevozu, ovde, onde, to je daleko od onoga kako oni pretpostavljaju da vi živite. Pa dobro, ali mislim da je generalno javno svesna kako glumci žive i koji tu problemi postoje. Mnoge kolege su danas i pod kreditima i pričali su javno o tom problemu sa švajcarcima i tako dalje, da ne ulazimo sad u tu priču. Ali, naravno, Hollywood je potpuno druga priča. Ti u Hollywoodu ne možeš da zatekneš Roberta Downija Juniora kako stoji i čeka pola kile mlevenog u Maxiju ili gde već. Ali kod nas je to svakodnevica. Samo Keanu Reevesa i još neke. Zato je on specifičan. Da. Ali s tim u vezi, znači, to je velika ljubav prema tom pozivu i ono što je vrlo važno, ničija gluma ne zavisi od honorara. Glumac isto glumi da li radi za ovoliko ili ovoliko. Glumac uvek daje sve od sebe. Trebalo bi. Pa, trebalo bi i... Dobro, ali većina glumaca zaista daju sve od sebe ili se bar trude da urade najbolje što mogu u tom momentu u tim okvirima. Većina glumaca, a većina glumaca... Pa, da, to je ona osnovna razlika između biti priznat i poznat. Slažem se sa tom. A kad to kažeš, na šta misliš konkretno? Apropo priče, priznat i poznat. Mislim, ja nekako iz mog iskustva se vodim time da je najbitnije da radiš svoj posao časno i pošteno. Dobro. To je rekao Glogovac koji u nekom od svojih intervjua i ja se uvek vratim na to. Kada radiš časno i pošteno svoj posao, dođe sve. A misliš li da postoje u poslu i oni koji to ne rade baš časno i pošteno, a opet, je li to isto mesto da ima dosta laktanja, da ima dosta guranja? Postoje li lobby u glumačkom svetu? To mi pričaš da znaš, ti to znaš? Ne, ja to ne znam, ja to pitam. Ja ne znam to. Pitam, pošto nisam nešto upućen u te zakulisne stvari koje se dešavaju. Ne znam smo. Pa da, postoje lobby ili ne. Ljudi generalno vole to, teorija zavere, postoji lobby, ovaj s ovim, onaj s onim. Sad, ako smo nas trojica dobri i znamo da, ne znam, mali Mare igra futbal i volimo ga, pa sigurno ćemo zovemo malog Mareta da igra futbal sa nama, bez obzira što Ćira iz Parka igra bolje, a nismo bliski, je li tako? Dobro. Ako već, pa znači zvaćemo malog Mareta. U tom smislu postoji taj odnos i to podržavanje i pridržavanje koje je kolegijalno krajnje. A s druge strane, ovo što je Miloš rekao, ja se slažem sa tim. Postoje jednostavno kolege kojima je više stalo da imaju status glumca nego da se bave glumom. Na to je, mislim da... Na to sam mislim, da. Dobro. Dobro, to vi bolje znate, naravno, vi ste upućeni u tu tematiku, vi znate kako te stvari iznutra funkcionišu. Ono što ja znam je da je vreme da pogledamo još jedan prilog koji ovoga puta kaže... Postoje i neuspele adaptacije. Malo pre smo uzeli neke svetle primere istorijske, a postoje i neki istorijski ne tako svetli primeri. Pa gledamo Larin spisak koji kaže gore od istine. Kleopatra. Žali Bože para, složni su bili kritičari u oceni svojevremeno najskupljeg hollywoodskog istorijskog spektakla. Osim što je na velikom filmskom platnu spojio buduće supružnike Elizabeth Taylor i Richarda Bartona, koji su odigrali Kleopatru i Marka Antonija, film Josefa Mankiewicza nije ostavio poseban trag. Nažalost, iza kamere je bilo mnogo uzbudljivije nego ispred nje. Boj na Kosovu. Žali Bože para, samo ovoga puta dinara. Film Zdravka Šotre, snimljen 1989. godine, trebalo je da dočara najsudbonosniju bitku u srpskoj istoriji, ali rezultat je bio prilično mlak. Uprkos odličnoj glumačkoj podeli, u kojoj su se izdvojili Žarko Laušević, Ljuba Tadić i Miloš Žutić, film je u mnogim delovima neuverljiv. Možda zato što je snimljen na brzinu, kako bi bio prikazan baš na 600. godišnjicu boja. Otuda valjda i satovi na rukama statista i slične manjkavosti. Možda nije loše, ali ovaj događaj svakako zaslužuje bolju filmsku interpretaciju. Aleksandar. Ovo delo je mnogo obećavalo, a tako malo ispunilo. Jer režija Olivera Stona, glumačka podela u kojoj su centralne figure Val Kilmer, Colin Farrell i Angelina Jolie, pa još muzika Vangelisa, nagoveštavala je remek delo, a dobili smo u najboljem slučaju jedno osrednje ostvarenje, nedostojno pre svega veličanstvenog Aleksandra Makedonskog. Osim što je u mnogo čemu skrenuo od opšte prihvaćene istorijske verzije života slavnog osvajača, Stone kažu ni bitke nije prikazao uverljivo, a mnogi smatraju i da je Farrell podbacio. Marija Antoaneta. Ko nema hleba, neka jede kolače, a kome se ne snima nešto jednostavnije, neka se prihvati režije istorijskog spektakla. Sofia Coppola jeste cenjena rediteljka, ali čini se da je ilustracija Marije Antoanete kao usamljene žene bez odgovornosti i krivice za patnje naroda po uzoru na junakinju njenog najpoznatijeg filma Izgubljeni u prevodu izazvala ogorčenje kod francuske publike koja je učila neku sasvim drugu istoriju. Ok, umetnik ima pravo na svoju interpretaciju, ali nema sumnje da bi se i Hitler mogao predstaviti kao neshvaćeni umetnik, samo čemu to? Dobrodošli u Sarajevo. Film koji je pokušao da uspostavi status Srba kao loših momaka na velikom platnu. Ovo ostvarenje britanskog reditelja Michaela Winterbottoma, koji je uloge poverio te 1995. godine popularnim glumcima kao što su Woody Harrelson i Marisa Tomei, kritika je dočekala na nož zbog klišeizirane priče o ratu u kojoj je nedvosmisleno zauzeta jedna strana, jasno je koja. Iako je glavni junak novinar, od objektivnosti ni traga. No, to što je scenario naivan ne znači da su i gledalci. Evo mi ovdje dok traje Larin spisa, baš komentarišemo neke od ovih filmova nismo gledali, pa to je zato što su toliko dobro prošli, toliko su loši da mi iz njih nismo čuli. Može jednog dana biti snimljen neki novi disaster artist po snimanju filma Welcome to Sarajevo, ko će ga znati više. Približavamo se već posljednjem segmentu emisije i sada bih volao da negdje izvučemo prosto zaključak vezano za istorijske filmove i serije. Da li oni sami po sebi vuku više gledanosti nego fiktivni ili ne? I ako je tako, zašto je tako? I obratno. Pa ja mislim da ne vuku, mislim više gledanosti. Evo, Avengersi su primjer toga. Apsolutna, pa ne, apsolutno. Čitava Marvel univerz. Pa okej, ali apsolutno fikcija koja je oborila sve moguće rekorde u gledanosti i zaradi za samo 10 dana, je li tako? Tako je. Mislim da to dosta govori. A inače, pa pre toga je bio Black Panther, pa sad je Deadpool, dakle oni sad su zaređeni. Dobro, ali Avengers i Infinity War je baš otišao korak dalje. Jeste. Ostao im je samo Star Wars da prestignu, a to će teško postići. I Avatar. Avatar je, jeli, nisam upoznat. I Avatar im je ostao, da, zaboravih sad na Avatara. Pa dobro, dolazi Infinity War drugi deo, tako da... Da, Infinity War drugi deo, pa ćemo vidjeti tu. Ćeraćemo se još, što bi se reklo. Ajmo sad da pričamo malo o tome čime ste vi trenutno profesionalno i privatno zaokupljeni, da se manemo malo centralne teme. Dakle, čime si ovih dana ti privatno poslovno zaokupljen? Šta ćeš raditi u narednom periodu? Imaš nešto da nam najaviš lepo? Ja sam skoro imao jednu premijeru u Akademiji 28 po Nušićevom tekstu Svinja. I to je uživanje. To je jedna rasterećena vrcava komedija gde igram sa Dušanom Matejićem, mojim drugom sa klase, Marijanom i Ljiljom. Tako da to sam igrao skoro i jedva čekam sljedeće igranje. Kad je sljedeće? Sljedeće je van Beograda, uskoro stiže, ali ću staviti preko svog na Instagramu. Daj ćemo mi Kajron. To, objavit ćemo se. Čuće se, pričat će se o toj predstavi. Tako da, eto, to sam imao skoro i radujem se svaki put. A inače sam u Narodnom, igram tamo par predstava, snimam Sad je već uskoro i kraj sezone. Da, završava sezona pa i kreću ove vrućine. Da. Nekih novih televizijskih projekata, filmskih za sad. Snimam, završavamo Urgentni centar i to kreće od septembra. Tako da, eto, to je to. Stefane? Ja se trenutno odmaram i provodim vreme sa porodicom, što mi je najvažnije. Spremam se psihički polako za drugu sezonu Istine i laži, za novu sezonu TV Čorbe. Isto, ostalo mi je par predstava u Narodnom do kraja sezone. I srećan sam što ćemo od septembra da obnovimo jednu staru predstavu u pozorištu Dadov. Zove se Bolje jesti kolaču umjesto muškaraca, koja je dugo igrala, imala je svoju vernu publiku i čitava ekipa je jako srećna što ćemo je vratiti na scenu. Da, sad smo čuli ovdje o Mariji Antoaneti, tako da inspirisan je naziv. Ne baš, ali samo kao bez giljotine. Kad otprilike? Pa kraj septembra, početak oktobra će imati svoju repremijeru. Ste počeli s probama? Molim ti, izvini, kad dao mi je šlagvort za giljutinu. Kad smo kod giljutine, igram u još jednoj istorijskoj Šilerovoj tragediji Marija Stewart, koje je na redovnom repertoaru Narodnog pozorišta 3. juna u 7:30. Tako da preporučujem od srca. Da, to je zaista predstava koju treba pogledati. Da, zbog odlične i glume i režije. Više to nisam gledao još, moram i ja nekako da se dovedem tamo. Kad god sam preko zanimljivo, uvek idem u pozorišta, a ovde kod nas nekako stalno, ne znam. Ne znam šta je sa mnom. Sa mnom je problem, nije do vas. 3. jun upišem. 3. jun upisujem sad odmah i vidimo se 3. juna. I sad, još samo negde pred kraj sam, ono što hoću da vas pitam, to je da bismo negde približili se zaključenju ove teme. Šta je to u istoriji po vama, odnosno u tojim nekim starim vremenima, što nas toliko privlači i što toliko čini zanimljivim da se stalno vraćamo na te teme i da stalno ispravljamo? Je to mogućnost da se stalno ispravi i da se stalno dodaje nešto novo na ono što poznajemo, ili je to prosto negde, ne znam, proživljavanje nekih čežnja za starim dobrim vremenima? Pa ja mislim da je to do našeg mentaliteta. Nijedan važan istorijski moment kod nas nije prošao bez krvi i haosa. A to je nekako... To je neko uvek interesantno. I što nam je veći poraz, toga više slavimo. Pa tako je. Dobro, sad, da ne idemo u to. Mislim da je to taj neki efekat koji to izaziva, adrenalinski boom. Verovatno, ne znam. A misliš da je to samo na našem prostoru? Pazi, ti imaš i ovo, kad on spominje Mariju Stewart, imaš ti tu i Richarda III. A izvini, ja sam mislio da si se ograničio na naše prostore. Ne samo na naše prostore. Dakle, postoji tu i neka druga vrsta čari koju to stalno vuče, jer evo, vidimo da su to neka sjajna dela i stalna. Jer to možda pouka koju možemo izvući zapravo iz tuđih nekih prethodnih grešaka i ispravnih dela. Mislim da je to. Ne znam šta bi drugo moglo biti, prosto kada vidiš tako te ljude iz tog perioda, onda skapiraš da se ljudska priroda u stvari nije mnogo promenjala. Pa to je nešto što je kao poznato, toga smo svesni inače. Pa dobro, i jesmo i nismo, uvek se podsjetimo iznova, uvek se šokiramo. Ja sam se skoro šokirao, čitao sam neku knjigu, kratko ću vam ispričati. Ken Follett je napisao, je inače jako popularan autor današnjice i pisao je, ne znam, Stubove zemlje i tako. On se bavi isto istorijskom negde tematikom, samo opet ima fikciju, kroz fikciju. I priča se odvija na nekoliko kontinenta, ali to je potpuno nebitno. Dešava se u Rusiji zapravo. Kapetan neki koji u to vreme razbija, kada je bio onaj crveni petak, ja mislim se tako zvao u Sankt Peterburgu, kad je policija, kad su kozaci pucali na narod koji samo hteo da vidi cara. On je bio na čelu ti koji su naređivali da se puca. Prolazi 10 godina od tada, 20 godina, dolaze neke druge vlasti i neka promeni se vreme, prođe revolucija i tako dalje. Taj isti čovjek je politički komesar u okviru komunističke partije. Pazi, kad sam ja bio šokiran tim razvojem. Znači, dakle, ono, kao misli se, pa da, ljigavci uvek nađu put. Pa da, to je taj etički konformizam koji omogućava mnogima da prosperiraju. Ali ja mislim da je to upravo i ono što iz istorijskih tih i romana, ali i televizijskih i filmskih dela crpimo kao priču. Dakle, da moramo, ako ne možemo nikako, kažu da se budala uči na sopstvenim greškama, a pametan čovjek na tuđi. Pa dobro, da, ali suštinski kažeš da se izvuče pouka iz toga. Najveći problem kod tih istorijskih dela je vrlo često taj što dokazuje da iskonsko zlo ne možeš pobediti. To je veliki problem i onako Ali onda odlazimo malo u nihilizam. Pa odlazimo daleko, da, na tablete i terapije onda. Za kraj ključna reč mi treba od vas. Fali mi jedna reč. Dakle, šta je to po vama? Koji je kvalitet koji istorijska serija ili film mora posjedovati da bi postigao uspeh kod gledališta? Jedna reč mi treba. Ljubav. Kakav bre ljubav? Pa jeste ljubav. Zašto? Ljubav prema domovini, ljubav prema... Čekaj bre, ratovi su nastali zbog ljubavi. Pa ne znam se ozbiljno. Film mora postaviti ljubav. Naravno, ljubav, uvod ljubav. Sve se vrti oko ljubavi. Pa pored ljubavi, slažem se, uverljivost. Uverljivost? Uverljivost. E to mi se, vidiš, sviđa. Nisi rekao istina, jer je istina vrlo diskutabilna, uverljivost je mnogo značajnija kao osobina. Pa ja se nadam da smo mi, eto, ovde proširili malo ljubavi na vas i da smo bili uverljivi u svojoj priči i da smo vas uverili da zaista vredi i dalje, bez obzira na sve promaše i bez obzira na sve loše, vredi gledati filmove i vredi im pružiti priliku, pa sami donesite sud da li vam se dopadaju ili ne, da li su vam uverljivi ili ne. Vama dvojici hvala zaista na izdvojenom vremenu. Hvala tebi. Nadam se da vam je bilo prijatno ovde, da ste uživali. Jako, da. Progovorite. Jeste, super je. Udobno, pa lepo je, udobno i klima radi. Sve je super, tako je. Malo je palo da zaspite. Nije, ne, pa krijemo se od vrućine, imamo žute lale, pa kako? Da, sve predivno. Sve predivno, žute lale će tu biti i sljedećeg petka, za razliku od gostiju koji će biti neki drugi. Naravno, uz standardnog voditelja. Nadam se da ste uživali i ove nedelje sa nama i vidimo se sljedećeg petka.